koaliciju, taj što biste onda u toj konstelaciji snaga i što se pređe Grbinom kao kandidatom za premijera? Apsolutno ne. Dakle, nije se niti na taj način razmatrala situacija. Situacija se razmatrala sa našim članstvom, a potom i na vijeću, dakle, s argumentima koji način izlaska na izbore će polučiti najbolje rezultate i za našu stranku, ali također za sve od centra na lijevo, kako mi vidimo, kako nam donekle smjer daje istraživanje koje smo napravili, to je tako da izlazimo samostalno jer zapravo nema pozitivne sinergije, dapače ona je negativna. I istraživanje je to pokazalo, ali mi zaista mislimo da je i način u kojem predstavljamo svoj program i svoje ljude samostalno u predizbornoj kampanji glasačima najtransparentniji, najpošteniji i da će mobilizirati najveći broj glasača da izađu i da nam daju glas, da ćemo na taj način postizborno moći sklapati koalicije sa partnerima koje smo odmah jasno prije svih drugih stranaka, ja mislim, otvoreno definirali, tako da hrvatski građani i birači mogu itekako imati jasnu sliku za koga, za čiji program, za koje ljude i za koje postizborne kombinacije zapravo glasaju ako daju svoj glas Možemo. Zašto bi SDP pristao na točkastu koaliciju? Evo sad Mišel Jakšić kaže da on smatra da to ne treba, a mimo Zagreba, Pazina i možda Pule, zapravo stranka Možemo nije uopće vidjeti. Pa evo, ja bih za početak demantirala ovaj drugi dio. Stranka Možemo, to se često pojavljuje u javnosti kao ideja da postoji samo u Zagrebu, evo mimo Pazina ili što ja znam. Dakle, stranka Možemo u Zagrebu je na vlasti i da, tu je dobila najveći broj glasova ikada. Bandić nikad nije dobio takav broj glasova kakav je dobio gradonačelnik Tomašević. No istodobno, od Korčule i Dubrovnika do Osijeka, naši ljudi, ne da imamo lokalne grupe, nego su u predstavničkim tijelima i gradova i županija. I naše lokalne grupe vrijedno rade čitav ovaj period i rastu i to će se događati u predizbornom periodu. Što se tiče eventualnih predizbornih kombinacija, mi smo jasno rekli i kraj toga stojimo. U narednom periodu do izbora razmatrati će se da se eventualno u pojedinim manjem broju izbornih jedinica, ukoliko je procjena lokalnih grupa takva da postoji sinergija, izađe u nekim predizbornim kombinacijama koje u tom slučaju, ukoliko naši partneri, dakle SDP, budu na taj način razmišljali, uključuje naravno i SDP, ali možda i neke druge manje stranke, nezavisne liste itd. Preuranjeno je sad o tome govoriti, ali to je stav vijeća da smo za to otvoreni, dakle da smo za tu kombinaciju otvoreni. Kampanju. Vi zapravo idete na isto biračko tijelo, praktički. Vi SDP slično, ne isto, ali ajmo reći slično biračko tijelo. Pa ja prvo mislim da mi imamo poprilično i razdvojeno biračko tijelo, ali pošto nemamo sad nekakvih velikih, rekla bih, referenci da to tvrdimo, možemo se i suzdržati od takvih procjena. Ono što bih svakako rekla je da 75% biračkog tijela ove zemlje smatra da ova zemlja ide u lošem smjeru. I sve je to potencijalno i naše biračko tijelo. Ja mislim da je ključ po kojem treba igrati sva oporba od centra na lijevo taj da izvuče velik dio tih birača na izbore, jer mi znamo da HDZ-ov bazen uvijek izađe u, rekli bismo, cjelini i zapravo je ključ da birače koji ne žele glasati za HDZ i ne žele HDZ izvučemo i uvjerimo da je promjena moguća. Mi mislimo da je ovo najbolji način. Hoćete li hvaliti SDP zašto glasati za vas nekoga, recimo, lijevo orijentirana, ne za SDP? Ne, mi ni prije nismo vodili tu vrstu kampanje. Dakle, mi vodimo pozitivnu kampanju, vodili smo ju i u Zagrebu i u vrlo nemogućim uvjetima, složili biste se, drugog kruga, recimo, izbora, ako se prisjetimo svi skupa kako je kampanja tada izgledala. Vjerujemo da je pozitivna kampanja ono što privlači birače, dakle, da im trebamo ponuditi naš program, ponuditi nadu u promjenu, ponuditi našu viziju sutrašnjice i da nije potrebno napadati dapače postkoalicijske, postizborne, pardon, partnere da bismo dobili glasove. One na koje moramo upozoravati, to je HDZ, jer je to ono koje je stvarni neprijatelj, ne nas kao političke stranke, nego ja bih se usudila reći javnog interesa i većine građana ove zemlje. Jel očekujete takvim ponašanjem da je od SDP-a kampanja? Ja vjerujem da će kampanja od strane centra na lijevo sveukupno biti konstruktivna, jer vjerujem da svi akteri koji na tom polju igraju su svjesni da postizborno možemo na taj način sastaviti vladu i konačno maknuti HDZ gdje mu je mjesto. Koji je jedinicama
odvojeno? Ne možemo vam, ne mogu vam dati nikakav odgovor na to pitanje. Rekla sam vam ono, ono što, što je vijeće donijelo. Dakle, i dalje od toga nismo razmatrali, pa onda sukladno tome ja sigurno neću prejudicirati prije nego što stranačka tijela. A da, da pače još k tome, kao što kaže profesor Bakić, niti nemamo još izborne jedinice po sukladno tome. Stvarno bi bilo preuzetno pretpostavljati. Ne bojte se da ćete zbog donta izgubiti mandata? Ne, evo možda imamo tu profesora sa PMF-a da demantira mitologiju oko donta. Da. Pa dobro, dakle, tu je dosta možda zvrke u javnom prostoru oko, oko Dontove metode. Naravno, Dontova metoda je jedna od mogućih metoda za okruživanje postotaka izbornih rezultata u cjelobrojne brojeve mandata, jedna od metoda. Ta metoda je kod nas naravno u primjeni. Ta metoda, poznato je, blago preferira relativne izborne pobjednike, ali ono što je bitno reći, ne uvijek, ne nužno, ne svaki puta. Dakle, nema nijednog zapravo ni teorijskog, ni empirijskog razloga da bismo u strahu od toga da bi Dontova metoda nekim zaokruživanjem poduzela ili smanjila broj mandata, da bismo zbog toga odluku donosili na drugačiji način. Naša odluka je prvenstveno političke prirode, naša odluka je utemeljena na političkim argumentima. Dontova metoda može, zaista može ponekad na račun, odnosno u korist relativnog pobjednika, možda oduzeti, tako da kažem, neki mandat nekoj od stranaka koja je u nekoj izbornoj jedinici rubno prešla izborni prag, ali to se događa uvijek, na svim izborima, dakle, međutim, ponovno ću reći, samo ponekad, ne uvijek i ne nužno.